Zamislite zvijer, ali ne bilo koju zvijer. Ova izrasta iz zemlje s 2 roga kao janje, ali govori kao zmaj. Ne samo da priča, ona upravlja. Ova zvijer drži svu moć strašne prve zvijeri, tjerajući cijeli svijet da joj se klanja. Sad zamislite vatru koja pada s neba pred vašim očima. Čuda koja varaju čak i najpametnije. Ali pravi šok. Ova zvijer stvara sliku koja oživljava, govori i kažnjava smrću one koji odbiju klanjanje. I tu ne staje. Svi, bogati ili siromašni, slobodni ili robovi, prisiljeni su primiti znak na ruku ili čelo, krajnji znak odanosti. Nema znaka, nema kupovine, prodaje, nema preživljavanja. Ali evo najvažnijeg. Broj ove zvijeri nije slučajan. To je 666, proslavljeni broj koji simbolizira nesavršenstvo i krajnji čovjekov bunt. Ova priča nije samo drevni tekst. Ona izaziva sve što znate o moći, kontroli i slobodi. Što biste učinili da vam ta zvijer zatraži odanost? Jeste li spremni prepoznati znakove? Pitanje je, kako ćete odgovoriti kad zvijer zatraži vaš znak?